sadašnji predsjednik vlade učinio je sve da u super izbornoj godini njemu ne zasmeta niti jedan podatak. On je imao toliko afera zadnjih godina. Njemu je nekoliko desetaka ministara završilo sa optužnicama, pritvorima, zatvorima, da će on vjerojatno učiniti sve što je u njegovoj moći, da se to ne događa u super izbornoj godini. Jedini za njega jedino moguće rješenje, s obzirom da je toliko katastrofalno birao svoje kadrove, jest da on utjera strah u one koji mogu javnosti pružiti informacije u kakvom kriminalu i u kakvom korupciji se nalaze njegovi ministri i njegovi odabranici. Pa kad me pitate je li moguće da se to dogodi, ne. Zašto? Zato što se radi o goloj koži predsjednika vlade. Jer kada bi izašlo sve u javnost, što rade i što su radili njegovi ministri, njegovi članovi užeg kabineta, vjerojatno bi bio lansiran na Mars. I vjerojatno ne bi imao mjesta u Hrvatskoj. Tako da će ovi gore 76 plus još nekoliko glasovati za to. Je li to sramota, je li to skandalozno? Da, skandaloznije je da u ovaj zakon, kako bi prikrio ono što radi, još ubaci i femicid i zaštitu životinja. Da bi sakrio pritisak koji radi na ljude koji su u pravosuđu, na odvjetnike, pa i na osumnječenike, na sve. Navodno su novinari eskulpirani. Zanimljivo, tko će to točno dati kada imenom, položajem napišete u zakonu da možete 3 godine završiti u zatvoru ako novinarima date informaciju, tko će to dati informaciju novinaru? Riskirajući 3 godine zatvora zbog toga. To je on napravio. Njegova namjera je potpuno jasna. Blokirati kako god može bilo kakvu informaciju koja će doći u javnost. A građani trebaju znati da zato što je bio ovakav kakav je zakon, zato su saznali za Josipu Rimac, zato su saznali za Gabrijelu Žalac, zato su saznali za Horvata, zato su saznali za Milića i za sve druge. To su njegovi članovi uže kabineta, to su njegovi ljudi od povjerenja. Sada kada provede ovaj zakon, do takvih informacija će biti jako teško doći. A onda će on moći šetati okolo ko paun i govoriti kako je sve divno u zemlji nigdje zemskoj. A javnost neće moći znati što se događa iza zatvorenih vrata. Da se događa lopovluk i da se događa krađa epskih razmjera. Mene samo zanima kakav obraz će svojoj djeci pokazati oni gore 76 plus još nešto zastupnika koji će glasovati za ovakav zakon.